Bog svima dragi moji, ja sam Ivana Plehinger, dobrodošli i ovu srijedu na moj YouTube kanal. Htjela sam s vama podijeliti nešto što me naučila jedna moja divna kolegica iz Engleske koja inače radi nutricionistička savjetovanja svakodnevno sa svojim klijentima. I kad sam se srela s njom, pitala sam ju, dobro, što ti sama za svoje zdravlje radiš, a da bi svi i bolesni i zdravi, dakle da bi svaki čovjek mogao primijeniti to na svoje zdravlje. Ja? I onda mi je rekla nešto što sam od tada počela raditi svakodnevno, dakle, i što tako mi je razbistrilo čitavu situaciju vezanu uz našu prehranu. Rekla mi je, da li znaš da kad mi jedemo sve ove stvari koje nisu baš bog zna kako zdrave, dakle šećeri, masti, soli i tako dalje, da li znaš da se tada u našem tijelu stvara kiselost? Rekla sam da znam, da sam čula za to i da se često rak događa zbog prevelike kiselosti u tijelu. I onda mi je rekla, da li znaš da kada piješ primjerice kiseli napitak, da to zapravo u našem tijelu stvara alkalni proces. E sad vi svi, što sam i također rekla da znam jer sam čula to, dakle svi vi koji se sjećate kemije iz osnovne škole, znate da kad je nešto kiselo, tom kiselom treba nešto alkalno da bi se pretvorilo u neutralno, u nulu. Jel? Vjerujem da ćete se toga prisjetiti. Dakle, moje znanje kemije je na razini drugog razreda srednje škole i pola toga sam pozaboravila, ali toga se sjećam. Dakle, to su neke osnove kemije. I onda mi je rekla, dakle, tu kiselost u našem organizmu možeš smanjiti ako stalno piješ toplu vodu s limunom. I onda sam joj rekla, vidiš, ali ja to radim uvijek ujutro, nisam znala da to treba također raditi kroz čitav dan. Rekla da je dobro što to radim ujutro, dakle ja sam pročitala pričala sam vam već o tome u jednoj slavnoj knjizi Ono si što jedeš, dakle također savjet jedne također engleske nutricionistice koja je rekla, dakle, da ujutro kad piješ toplu vodu s limunom, da se svi toksini s našeg crijeva maknu i da lakše idu iz našeg tijela van. Meni je to imalo smisla i od tada sam počela piti toplu vodu s limunom uvijek ujutro. I to naravno da pijem solarnu vodu s limunom. Što je solarna voda? Pogledajte na jednom od mojih videa, da sad ne pričam ponovo o tome, tako da sve to skupa bude još zdravije. Međutim, ona kaže da bi zapravo čitav dan, a pogotovo nakon što ste pojeli nešto što baš nije osobito dobro za tvoje tijelo, da bi trebalo nakon toga odmah popiti tople vode s limunom. Pitala sam ju zašto topla voda s limunom. Onda mi je rekla, ako si zamisliš recimo jedan prljav tanjur, dakle na kojem je i masno i slatko i tako dalje, ako si zamisliš prljav tanjur, možeš li ga isprati hladnom vodom, dakle očistiti ga hladnom vodom? Naravno da ne možeš, jel? Kaže ona, a mi stalno pijemo hladnu vodu. Ali ako si zamisliš da taj isti prljav tanjur na kojem su masnoće, šećer i tako dalje, da ga možda splahneš sa toplom vodom u kojoj si dodala limun, da li vidiš da bi se možda ta prljavština mogla maknuti iz tanjura? Apsolutno. Dakle, bilo mi je sjajno što mi je to opisala i grafički. Dakle, ja sam odmah imala sliku toga, topla voda s limunom, onda čisti, dakle, cijelo vrijeme sve puno lakše iz našeg tijela, plus stavlja nas u taj neutral, dakle, da nije u našem tijelu previše kiselina, nego da piješ te kisele stvari koje zapravo, kao što sam objasnila, daju to alkalno u tijelu kako bi sve skupa bilo neutralno. Dakle, dvostruka dobrobit od toga, to mi je bilo stvarno fantastično za čuti. Da li ste čuli za ovo? Ja nisam, stvarno, i potpuno mi otkriće i to je razlog zašto sada stalno sa sobom nosim ovu termosicu u kojoj stavljam limuna. Moram vam reći da je kod cijele te priče zapravo važno da si stavljaš svježi limun. Ono što sam primijetila, dakle kad to duže stoji u termosici, ako sam stavila limun, a limun postane gorak nakon nekog vremena. Tako da gledam da si stavim tople vode i da friško stavim limuna. Evo, dakle, to vam je nešto što sam ja sada empirijski samoj sebi dokazala, skužim, ako je, ne znam, to stalo tipa, 2 sata unutra, a može termosica držati toplinu toliko dugo, da je postalo gorkasto, jel? Tako da, gledam da što češće si stavljam limun unutra. Još mi je jednu važnu stvar rekla, da to osobito pomaže
ako se, i to se događa, puno pilo. Rekla je, dakle, ako popiješ primjerice puno vina, nakon ili čega god, kad imate fešte neke, nadam se da to ne radite svaki dan, stvarno se nadam, to su ipak toksini. Dakle, da nakon toga popiješ puno tople vode s limunom i ona garantira da nećete imati nikakav mamurluk, uglavnom da će vam se svi ti toksini puno lakše iščistiti iz tijela. Evo, dakle, meni jedna revolucionarna stvar koju sam saznala, nadam se da vam se dopala. Ako vi imate neke svoje savjete, nešto na što ste vi naletjeli vezano uz zdravlje, da pače, jedva čekam čuti. Hvala vam puno na svakom komentaru kao i uvijek. I dragi moji, želim vam svako dobro i spoznaju da je uvijek samo dobro ispred svih nas i tome ću vam nazdraviti ovako sa toplom vodom s limunom. Živjeli, dragi moji, bok. Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite, pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama, pronađite me i na Instagramu i na Facebooku, a i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bok!